li ikada sanjali o životu bez ograničenja radnog vremena, bez šefa koji vas pritišće i bez beskonačnih sastanaka koji vam oduzimaju dragocjeno vrijeme? Scott Gerber, autor knjige Nikada nemojte naći pravi posao, kako odbaciti svog šefa, izgraditi posao i ne bankrotirati, tvrdi da je moguće živjeti život po vlastitim pravilima. Njegov direktan, beskompromisan pristup pokazuje kako je pravi posao zapravo najveća zamka u današnjem svijetu. Ako želite kontrolirati svoju karijeru i živjeti bez straha od otkaza, ovaj video će vam pokazati kako. U nastavku ćemo otkriti kako izgraditi vlastiti posao bez potrebe za velikim ulaganjima i kako preduzetništvo može biti put ka stvarnoj slobodi. Razbijanje mita o pravom poslu. U prvom dijelu knjige Gerber se fokusira na demistifikaciju tradicionalnog koncepta pravog posla. On naglašava da većina ljudi vjeruje kako raditi za nekoga drugog nudi sigurnost, stabilnost i redovan prihod. Međutim, autor tvrdi da je to lažna sigurnost koja samo odgađa neizbježno. Nesigurnost i potencijalni gubitak posla u svakom trenutku. Prema Gerberu, klasični posao zapravo stvara iluziju da imate kontrolu nad svojom sudbinom, dok u stvarnosti vaša budućnost leži u rukama drugih ljudi. On uspoređuje klasične radne pozicije s privremenim ugovorima, gdje vi samo privremeno obavljate posao dok ne dođe sljedeća osoba koja vas može zamijeniti. U knjizi se često spominje ideja da nas je obrazovni sustav oblikovao da mislimo kako je jedini način za preživljavanje i napredovanje u životu dobiti stalni posao. No, Gerber izaziva to uvjerenje i potiče čitatelje da prestanu tražiti sigurnost u onome što ne mogu kontrolirati. Preduzetništvo prema njemu nije samo alternativa. To je jedini način da stvarno preuzmete kontrolu nad svojim životom i prihodima. On dalje ističe da sigurnost posla više ne postoji u današnjem svijetu. Uz sve veći broj otpuštanja, smanjenja plaća i zatvaranja poduzeća, ljudi su prisiljeni tražiti alternative. Preduzetništvo, iako izazovno, pruža slobodu koju ne može pružiti nijedan drugi posao. Priprema za stvarnost preduzetništva. Jedna od najvažnijih stvari koje Gerber radi u ovoj knjizi je skidanje ružičastih naočala kada je u pitanju preduzetništvo. On brutalno iskreno opisuje sve izazove i prepreke koje dolaze s izgradnjom vlastitog posla. Preduzetništvo nije za svakoga, tvrdi autor, te jasno naglašava da ono zahtijeva odlučnost, spremnost na neizvjesnost i nevjerojatnu radnu etiku. Zaboravite na ideju da ćete odmah zarađivati milijune ili postati sljedeći Steve Jobs. Stvarnost je daleko teža. Gerber naglašava da je ključna stvar biti spreman na neuspjehe i neizvjesnosti. Ako niste spremni na rizik, onda preduzetništvo možda nije za vas. On objašnjava kako će prvi mjeseci ili čak godine biti izuzetno teški, od nedostatka prihoda preko dugih radnih sati do nesigurnosti hoće li vaš posao uspjeti. Međutim, ako ste voljni uložiti vrijeme i trud, nagrade koje dolaze s uspjehom su neprocjenjive. Ovaj dio knjige pruža realističan pogled na preduzetništvo i služi kao upozorenje za one koji misle da je preduzetništvo put ka brzom bogatstvu. Gerber vas priprema za dug put pun izazova, ali istovremeno vas ohrabruje da ostanete odlučni i ne odustajete. Neuspjeh je samo privremen, kaže on, ali odustajanje je konačno. Njegova poruka je jasna, preduzetništvo nije lak put, ali je jedini put koji vodi ka pravoj slobodi i uspjehu. Kreiranje poslovne ideje koja funkcioniše. Gerber ističe da nije svaka poslovna ideja jednako dobra. Mnogi preduzetnici padaju u zamku misleći da imaju sjajnu ideju, ali ne uzimaju u obzir stvarne potrebe tržišta ili svojih potencijalnih kupaca. On savjetuje da ne smijete ulaziti u biznis vođeni isključivo strašću, već morate razmišljati racionalno i praktično. U ovom dijelu knjige Gerber objašnjava kako razviti poslovnu ideju koja ima stvarni potencijal za uspjeh. Ključni element je razumijevanje tržišta i identificiranje pravih potreba. Jedan od njegovih glavnih savjeta je da zaboravite na inovacije radi inovacije. Umjesto toga fokusirajte se na rješavanje stvarnih problema i kreiranje proizvoda ili usluge koja donosi konkretne koristi. Na primjer, ako vaša ideja ne može riješiti problem za kojeg su ljudi spremni platiti, onda je vaša ideja beskorisna. Gerber preporučuje provođenje temeljitog istraživanja tržišta prije nego što počnete razvijati svoju ideju. To uključuje ankete, razgovore s potencijalnim kupcima i proučavanje konkurencije.
Ovo poglavlje također naglašava važnost testiranja ideje u malom opsegu prije nego što uložite velike resurse. Gerber nudi niz konkretnih strategija kako da započnete mali biznis s minimalnim sredstvima, što vam omogućava da testirate ideju bez prevelikog rizika. Važno je biti fleksibilan i spreman na prilagodbe, kaže on. Ako vaša prvobitna ideja ne uspije, to ne znači da trebate odustati. Možda samo trebate prilagoditi svoj pristup ili promijeniti ciljnu skupinu. Finansiranje biznisa bez duga. Jedan od najvećih strahova koje ljudi imaju kada razmišljaju o pokretanju vlastitog posla je kako ga finansirati. U današnjem poslovnom svijetu mnogi vjeruju da je zaduživanje jedini način da se pokrene posao. Međutim, Gerber snažno kritikuje ovu ideju i nudi alternativni pristup. On tvrdi da ne morate uzimati kredite kako biste pokrenuli uspješan biznis. Umjesto toga on zagovara filozofiju bootstrap preduzetništva, korišćenje vlastitih resursa i kreativnosti kako biste smanjili troškove i pokrenuli posao bez dugova. U ovom dijelu knjige Gerber nudi niz praktičnih savjeta kako da finansirate svoj biznis bez zaduživanja. To uključuje smanjenje početnih troškova, traženje jeftinijih opcija za izradu proizvoda ili pružanje usluga, te korišćenje besplatnih ili jeftinih alata i resursa dostupnih na internetu. On također predlaže rad na vlastitom poslu uz održavanje postojećeg posla dok ne postignete dovoljno stabilnosti da se potpuno posvetite preduzetništvu. Gerber je kategoričan u svojoj poruci: nikada ne ulazite u dug kako biste finansirali svoj san. On objašnjava da mnogi preduzetnici upadnu u zamku zaduživanja, što ih dovodi do gubitka kontrole nad svojim biznisom i na kraju ih može dovesti do bankrota. Umjesto toga autor preporučuje polagani, ali stabilni rast biznisa, koristeći ono što već imate. Ova strategija omogućava vam da izbjegnete ogromne financijske rizike i zadržite potpunu kontrolu nad svojim poslom. Građenje brenda i mreže kontakata. Jedan od ključnih elemenata modernog preduzetništva je izgradnja snažnog brenda i široke mreže kontakata. U ovom poglavlju Gerber detaljno objašnjava kako kreirati brend koji će vas izdvojiti od konkurencije i privući pravu vrstu klijenata. On naglašava važnost autentičnosti u svemu što radite. Vaš brend mora predstavljati vas i vaše vrijednosti, a ne biti samo marketinški trik. Gerber vjeruje da autentičnost stvara dugoročne odnose s kupcima i partnerima. Također naglašava značaj mreže kontakata, objašnjavajući da u poslovnom svijetu veze često znače više od svega drugog. Preporučuje da aktivno gradite i održavate odnose s ljudima iz vaše industrije i šire. To možete postići putem umrežavanja na događanjima, korišćenjem društvenih mreža, te kroz mentorski odnos s iskusnijim preduzetnicima. Gerber također naglašava važnost davanja vrijednosti drugim ljudima prije nego što nešto zatražite od njih. Ovo poglavlje obuhvata i tehničke aspekte izgradnje brenda, uključujući izradu profesionalne web stranice, prisutnost na društvenim mrežama, kao i kreiranje konzistentnog vizuelnog identiteta. Gerber naglašava da vaš brend treba biti prepoznatljiv, dosljedan i lako razumljiv potencijalnim kupcima. Uspješan brend gradi se na povjerenju, a to se povjerenje ostvaruje kroz transparentnost, dosljednost i kvalitetu usluge ili proizvoda koji nudite. Izgradnja tima bez zapošljavanja u početku. Jedan od najčešćih izazova s kojima se suočavaju novi preduzetnici je pitanje kad i kako zaposliti ljude. Gerber nudi rješenje koje omogućava preduzetnicima da rastu bez potrebe za zapošljavanjem velikog broja ljudi odmah na početku. On preporučuje korištenje slobodnjaka, vanjskih saradnika i partnera kako biste smanjili troškove i povećali fleksibilnost. U ovom poglavlju autor detaljno objašnjava kako pronaći pouzdane slobodnjake, kako upravljati timom koji nije stalno zaposlen, te kako osigurati da vaš biznis raste postepeno, bez velikih financijskih rizika. Gerber savjetuje da uvijek zadržite kontrolu nad ključnim aspektima vašeg biznisa, ali da koristite vanjske resurse za sve što nije centralno za vašu osnovnu djelatnost. Ovo poglavlje također objašnjava kako možete koristiti tehnologiju za efikasno upravljanje timom i poslovnim procesima. Alati kao što su Trello, Slack i Asana omogućuju da pratite napredak, delegirate zadatke i komunicirate sa svojim timom bez obzira na to gdje se nalazite. Gerber vjeruje da je fleksibilnost ključna za dugoročni uspjeh,
te da vam korišćenje slobodnjaka omogućava da brzo skalirate biznis bez prevelikih početnih troškova. Zaključak, odlučnost i akcija. Scott Gerber završava knjigu snažnim pozivom na akciju. On vas podsjeća da bez obzira na to koliko ste spremni, ništa se neće dogoditi dok ne preduzmete konkretne korake. Preduzetništvo nije samo ideja, to je kontinuirana akcija, prilagođavanje i odlučnost. Ključ uspjeha je ustrajnost i spremnost da se nosite s izazovima. Akcija je ono što odvaja sanjare od uspješnih, kaže Gerber. Nemojte samo maštati o slobodi, počnite je graditi. Ova knjiga nije samo vodič za preduzetnike, već i inspiracija za svakoga tko se osjeća zarobljenim u tradicionalnom poslovnom svijetu. Ako se odlučite na ovaj put, Gerber vjeruje da ćete ne samo postati uspješan preduzetnik, već i osoba koja uistinu živi život po svojim pravilima. Ako vam se svidio ovaj sažetak, lajkajte video, podijelite ga s prijateljima i pretplatite se na naš kanal za još ovakvog sadržaja. Ostavite komentar o vašem iskustvu s preduzetništvom ili postavite pitanje. Rado ćemo odgovoriti.